Sveti Leonard Porto Mauricijski. Danas se u katoličkom kalendaru spominjemo Franjevca i pučkog misionara. Leonard je rođen 1676. godine u Porto Mauriciju u Italiji. Rano je ostao siroče pa je odveden u Rim gdje se obrazovao kod Isusovaca. Kasnije je obukao franjevački habit. Zaređen za svećenika posvetio se propovijedanju, a glavna tema na koju se pritom oslanjao bilo je otajstvo križnog puta, toliko blisko franjevačkoj pobožnosti. Leonard je obišao čitavu Italiju stekavši poštovanje svetog Alfonsa Ligurija, koji je za njega rekao kako je najveći misionar 18. stoljeća. Rijetki znaju kako je upravo sveti Leonard uveo običaj svečanog moljenja križnog puta u rimskome koloseumu na Veliki petak. Bilo je to 1750. godine koju je tadašnji papa Benedikt XIV. Proglasio jubilejskom. Zahvaljujući tome, Koloseum je opet stekao svoj status spomenika kršćanskim učenicima, nakon što je dugo vremena služio tek kao kamenolom za rimske palače. Propovijed koju je sveti Leonard održao u Koloseumu bila je njegov posljednji veliki napor. Preminuo je 1751. godine u Rimu. Na njegovu je grobu izloženo jedno njegovo proročko pismo u kojem sveti Leonard izražava svoju uvjerenost kako će crkva jednoga dana bezgrešno začeće Marijino proglasiti dogmom. Iako je trebalo čekati još 103 godine, proroštvo se ipak ispunilo. Osim djelovanja riječju, sveti Leonard je radio i perom. Uz propovjedi i govore napisao je i više drugih djela pobožnih sadržaja. Neka su njegova djela objelodanjena za života, a druga poslije smrti. Među njima je i 450 pisama duhovnog vodstva. Leonarda Porto Mauricijskoga svetim je proglasio Papa Pio IX. 1867. a Papa Pio XI. Proglasio ga je zaštitnikom pučkih misija.